veliki pozdrav drugari, dobrodošli u još jedan klip na mom kanalu. U današnjem klipu ću vam pokazati kako da stavite znači vaš jezik na Windows 10, znači da pišete sa vašim jezikom, da bude vaša tastatura, na primjer u Srbiji ćirilica, pa ću vam ja pokazati za ćirilicu, a naravno vi možete za Bosnu i za druge države stavljati vašu tastaturu kako želite da vam piše. Tako da, eto, to ću vam sada pokazati. Znači, ja imam ovdje dole pored sata da izaberem s kojim jezikom ću da koji jezik ću da koristim na tastaturi, ali vi to nećete imati kad budete imali Windows 10, kad ga budete tek instalirali, već ćete ići ovdje na sat, kliknut ćete na sat, ićete ovdje Data and Time Settings, kliknut ćete na to, izaći vam ovako nešto. Tu ćete ići na region i language, language, ja mislim da se tako čita, ali nisam siguran, sad nemojte me držati za reč, i ovdje idete add a language i idemo ovdje, kliknemo na to i ovdje imate da birate koji jezik koji vi hoćete. Naprimjer, evo imate ovdje bosanski, evo ga bosanski, imate hrvatski, imate francuski, imate sve jezike. Mi ćemo sad uzeti ovaj arapski jezik ćemo uzeti i uzet ćemo ovo, tako da eto, taj jezik ćemo staviti ovdje i ćemo X, znači i sada ćemo, on vam se sačuva ovdje, uzet